Baš sam sinoć nešto gledao svoju, neku onakvu dokumentaciju sam gledao, tražio sam nešto privatno sinoć i naletim na neke fotografije. Gledam koje su to fotografije i onda se sjetim da su to zapravo fotografije pripadnika 66. pukovnije. Dakle, to je 66. pukovnija Hrvatske vojske koja je imala svoju zastavu, koja je bila postrojavana, vođena je u Ministarstvu obrane, izdane su iskaznice kojima se utvrđuje da su oni pripadnici Ministarstva obrane, da su zaposlenici Ministarstva obrane, da su djelatne vojne osobe. Evo imamo to, ima, znači to je njihovo postrojavanje, može ovako. Ovo je posjet predsjednika Republike, Šuška i tako dalje, toj postrojbi. Ovo su strojevi koje su i ljudi koristili. A ovo su dvojica pokojnih branitelja, odnosno pripadnika 66. pukovnije, koji su poginuli na svom radnom zadatku. Na Slunju. Evo ga, i to piše točan datum njihovog rođenja i piše 66. pukovnija. Dakle, to su ljudi, i da kratko ispričam povijest 66. pukovnije. Znači, tijekom rata postojali su rudnici boksita u Posušju. I imali su izuzetno moćne strojeve. Najmoćnije strojeve, rekli su tada, na Balkanu, znači Jugoslavija i tako dalje. Nukleus 66. pukovnije bili su ti strojevi i ti ljudi. Oni su probijali onaj put spasa, ako znate, prema Bosni. Znači, ti ljudi izuzetno, muslimani bi im trebali dići spomenik i priznati. Jesu ih spasili, naravno i naši ljudi. Tijekom 94. godine oni probijaju put na Dinaru i hrvatski tenkovi se pojavljuju na najvišoj nadmorskoj visini u povijesti ratovanja. Dakle, oni praktično rade ključnu stvar za oslobađanje i Knina i Hrvatske. I budući da je to bila tako moćna formacija, prije civilna, a sada vojna, kupuju se još strojevi i od njih se osniva inženjerija. Ta ista inženjerija je imala zadatak u slučaju rata u istočnoj Slavoniji nakon Oluje da probije puteve, odnosno oni su bili predviđeni oslobađanje mina i tako dalje. I to je svjedočio među ostalim Hebrang, Miljavac je nešto muljao, Krešić, današnji predsjednik, i nikakvog spora nije bilo da su ti ljudi bili hrvatski vojnici. I radili su i naravno bilo im je obećano da će im priznati radni staž, međutim to nikako nije dolazilo. Nekoliko puta su tim ljudima iz Ministarstva obrane dostavljali ugovore, ali u jednom primjerku, koji su oni potpisali i vraćano je u Ministarstvo obrane. Drugim riječima, pravno gledano, potpisom kad poslodavac ponudi radniku ugovor i ovaj ga potpiše i ta isti se vrati, tim je ugovor nastao. Znači, i formalno pravno. I oni su radili autocestu prema Goričanu, Krapina, prema Rijeci, autocestu, Maslanički most, Zadar 1, Zadar 2, pripreme za dolazak pape na Žnjanu i u Mariji Bistrici cijeli onaj put preko Moravčeta su oni probili i tako dalje. Dakle, to su ljudi koji su bili i iz Hercegovine i iz Hrvatske. Budući da su Hrvati takvi da se vole dijeliti, onda naravno javnost je rekla da su to sve Hercegovci i da su Rojsovi. Međutim, Rojs u to vrijeme ništa ne čini za te ljude, nego odugovlači da se ne bi taj ugovor sklopio. Zašto? To bi valjalo njega pitati.
I o tome sam šutio 20 godina, međutim neću šutiti. Znam vrijeme kad treba progovoriti. I o tome sam 20 godina šutio. I Rojs, nakon što dolazi 6. januarska diktatura, znači Račan Mesić vlast, tada oni jednostavno te ljude ne pozivaju dalje na rad, a ekipa sastavljena od Rojsa, ministra Radoša, Mesića, Linića, Račana i ne znam koga još sve ne, te strojeve prodaje za bagatelu. Kome? U Crnu Goru, Grčku, Albaniju, ne znam što sve ne. A jedan dio naravno daju svojoj braći, rođacima, kao da je to njihovo privatno. I jedan dio se vraća rudnicima boksita Posušje. Ali većina se prodaje. To su strojevi koji su imali registracije Hrvatske vojske, svaki kamion, svaki bager, svaki valjak i tako dalje je imao oznake registrirane u, kao Hrvatska vojska. Uh-huh. Što se tiče radnika, oni su potpuno čisti. Dakle, oni su radili, date su im isprave i tako dalje, međutim, pravo na rad im nije priznato. I sudovi su odbili, ja sam zastupao jedan dio ljudi, pa sam zastupao oko 150, ali bilo je njih oko 1500. Znači, drugi su odvjetnici zastupali. I ja znam da sam dobio 10 sporova tu u Zagrebu, ali je Županijski sud uvijek vraćao. Među ostalim, u jednoj presudi je rekao da treba utvrditi pravni interes. Imaju li ti ljudi pravni interes da se utvrdi njihov radni staž. Dakle, nisu imali što, ali uglavnom su ti ljudi odbijeni i nažalost Rojs potpisuje jedan sporazum sa Republikom Hrvatskom u kojem se kaže zapravo da su oni bili zaposlenici monitora. A ne Hrvatske vojske. A ne Hrvatske vojske. Dakle, i onda on kao dalje nastavlja borbu za njih, a u biti je postupao vrlo kriminalno. I to je jedna od stvari o kojima bi Hrvatska morala voditi računa. U vrijeme kad sam ja vodio sporove, budući da sam bio vrlo aktivan i da sam imao dokumentacije jako puno, u kojoj je zapovjed od glavnog stožera, od ministra, zapovjeda se tim i tim, znači 66. pukovniji, uopće nema nikakvog spora, znači da su oni bili vojna postrojba.